Mi smo tradicionalno ove tri godine, evo, imamo 550 prvačića upisani u 8 škola, plus jedna privata osnovna škola. Nažalost, prošle godine je bilo 670, znači da 120 prvačića je manje upisano ove godine i to je veliki problem kojeg treba vrlo ozbiljno otvoriti jedan dijalog, vidjeti kako i na koji način pokušati stimulisati prvo, obezbijeti radna mjesta, pa onda stimulisati obitelji da imaju više djece, jer to mislim da će to pojaviti kao strateški problem ne samo grada Bihaća, nego općenito Bosne i Hercegovine, onda ćete imati jednu anomaliju, jel, da imate recimo pedagoški fakultet, da svake godine upisujete veći broj, listi broj nastavnika, a uporedo s tim se smanjiva broj učenika i onda imate probleme i to je vrlo, vrlo ozbiljan problem, ali evo, mi kao grad smo izdvojili za 550 poklon paketa, najveća sreća u principu, prvo kad se rodi dijete, onda kad dovedete do dijete do toga da krene u prvi razred, najveća sreća i za roditelje i za porodice, naravno samim tim i za društvenu zajednicu i za grad Bihać. Ovo što ja sad radim ovdje u ovim školama, ne možemo fizički sve stići, uporedo sa mnom u svim drugim školama na području grada Bihaća, ove pakete dijele općinski vijećnici, predsjednici mjesnih zajednica i na taj način želimo da pokažemo koliko nam je stalo. Ne samo do obrazovanja, nego i do te djece, da ipak neko na neki način misle, mi zaista pokušavamo se uključiti u obrazovanje punim kapacitetom, iako to nije naša nadležnost. Mi financiramo karte đaka putnika, jel, sa 100%, srednja škola nije naša nadležnost. Financiramo preko 80 studenata, napravili dvije nove škole, par fasada uradili, 10, 12, 13 igrališta za mali nogomet uradili, uglavnom je to uz osnovne škole. Pokrili 4 dvorane, nije naša nadležnost, ulažemo u dvorane, nije naša nadležnost. Nabavili smo 2 ili 3 kombija za prosvjetne radnike da se mogu doći, da imaju prijevoz i tako da. Znači, puno toga je grad Bihać uradio ili čini da pomogne na neki način olakša rad u prosvjeti, a ovo je poseban trenutak i posebna radost, znate, kad se upisuje novih 550 učenika u osnovne škole.